Marković se priključuje, evo Marčiću i Rovčarinu, 210 cm. Podrške, da vidimo, ko će pobjediti. Sada se zauzimaju pozicije, posljednje kruge za Uršku Martinec i ovdje čini se u 18:40 96. Marković, 216 cm, visina njegovog osnovnog rekorda. Odlično uspjeh na 3000. Nije Marković uspio, ali praktički je propuštao 210, preskočio 212 i odnio pobjedu sa 214 cm. Vidjet ćemo službeno, ovdje ima još